Godinama već vlast u Crnoj Gori obezvrijeđuje, rasparčava i uništava njena materijalna bogatstva. I ona od prirode je data i ona koja su njeni građani stvorili. Valjda zato što je to tako očigledno i dnevno vidljivo, zaboravljamo jedan potpuno drugi sunovrat koji nam prijeti. Umjesto poštenja, hrabrosti, istinoljubivosti, solidarnosti, pristojnosti, marljivosti, stručnosti, nametnuli su kao model ponašanja snalažljivost, prevrtljivost, bezosjećajnost, gramzivost, neumjerenost, licemjerstvo, idolopoklonstvo. Zato i nije čudo što nam porodica više nije temelj društva i države, što je sve više nasilja, alkoholizma, narkomanije, fizičkih, mentalnih bolesti. Put kojim oni vode je put duhovnog beznađa i za pojedince i za društvo. Moramo se trgnuti i progovoriti glasom naroda, zdravog i mudrog naroda, zbog nas, naše djece i njihove djece. To je trka koju ovog puta moramo dobiti, trka za čovječnost.